Ako nisi gledao video o deadliftu, svakako ti preporučujem da pogledaš. Uz deadlift, odnosno mrtvo dizanje, čučanje je osnovni pokret koji moraš razviti da bi imao dobre noge, da ti osiguraju dugovječnost, da te nose kroz ovaj život. I trebaš ponajviše obratiti pažnju da kod čučnja, kako to nije deadlift, da ostanemo u vertikalnoj poziciji, jer od čučnja želimo što bolju trostruku ekstenziju prilikom skoka ili s druge strane prilikom deceleracije, odnosno usporavanja, silaska niz stepenice, odlaska nizbrdo, da znamo koristiti naš kuk, što je primarno veliki problem kod većine ljudi, i naše koljeno zajedno sa našim gležnjem. Prva i najosnovnija stvar je da imamo 3 točke opterećenja stopala i da bi stopalo ostalo opterećeno, tražimo u pokretu prvo definitivno da opteretimo stopalo sa prolaskom koljena prema naprijed. Ona ideja da koljeno ne smije ići preko prstiju je potpuna glupost. Znači, ideja je da koljeno može ići što dalje i koliko god hoće prema naprijed, ali da je kuk taj koji primarno vrši silu, drugim riječima da guraš iz kuka, da radiš trostruku ekstenziju sa primarnim pokretačima gdje je najveća količina mišića, a to je naš kuk. Ono što se nama dešava, s obzirom da puno sjedimo, što naš kuk postaje krut i onda koljeno mora preuzeti većinu pokreta. Na taj način opterećujemo patelu i dolazi do velikih bolova. Kad idemo prema dole, opterećujemo stopala, stvaramo dobru bazu, onda iz te pozicije ulazimo u kuk i iz tog kuka onda guramo pod i pokušavamo zadržati vertikalni dio pozicije. Naša zdjelica, donji dio trbuha, transversus abdominas, položaj rebara bi trebalo sve biti vertikalno. Česte greške kada izvodimo čučanje, ako smo previše kvadriceps dominantni, da podvijemo zdjelicu pa idemo jako koljenima prema naprijed, što opterećuje koljena i isključuje zadnji lanac. Ili s druge strane, ne možemo ići koljenima prema naprijed pa ćemo raditi pretjeranu leđnu ekstenziju i ićemo više u pokret koji izgleda kao mrtvo dizanje, a ne kao čučanje. Tražit ćemo nešto između toga i tražit ćemo tu mekoću u pokretu gdje ćeš imati neutralnu poziciju kralježnice, ideš dole, guraš pokret prema naprijed. Da bi se iz ovog osnovnog pokreta mogao razvijati prema prednjem čučnju, zadnjem čučnju, nekakvom opterećenju s prednje ili zadnje strane ili iznad glave, onda je dosta bitno da prilikom učenja osnovnog pokreta već se stabiliziraš sa dobrim položajem rebara, lopatica i vrata. I to ćeš napraviti kroz sljedeći pokret. Da izrotiraš ruke što god možeš jače, da palac pokušavaš okrenuti prema naprijed i da gurneš laktove što god možeš dalje od svog tijela, a na način da guraš vrat prema nazad. Kad guraš vrat prema nazad, nećeš se savijat, nego ćeš zamisliti kao da vrat ide do srednjeg dijela trupa i gurat ćeš se kompletno torakalno nazad, bez da dižeš rebra, nego ostaviš rebra nisko dole, što god možeš dalje. I onda iz te pozicije zadrži pogled ravno ispred sebe, jer oči su tu na najvišem položaju i ispod mozga, da bi uvijek bile visoko i da bi uvijek vidjele dobro. I onda ideš prema dole i digneš se gore. Jer na taj način ćeš moći na ispravan način držati prednju poziciju čučnja, isto tako zadnju poziciju čučnja ili poziciju iznad glave. Jako je bitno da u samom startu učiš pokrete na ispravan način, sa dobrom biomehanikom i energetskom učinkovitošću, jer ne postoji pravilan pokret, postoji samo pokret koji je izveden na kvalitetan način, upotrebljava što više mišića i na taj način osigurati ravnomjeran raspodjela sile niz cijelu dužinu tvog tijela. Da ponovimo za čučanje. Stabilno stopalo u 3 točke, aktivan palac, rašireni prsti, gledaj da ti koljeno ide u smjeru prstiju, da ga ne rotiraš previše prema van ili prema unutra, gledaj da u kuku si mekan, da ne radiš pretjeranu leđnu ekstenziju ili leđnu fleksiju. Nemoj tražiti to uporište u stabilnosti tako da ideš u pretjerano stiskanje svoga kuka. Gledaj da imaš stisnut anus, odnosno donji pelvično tlo. Abdominalni pritisak u svome trbuhu može biti na puni kapacitet pluća, rebra neutralno, lopatice prema naprijed, vrat visoko i budi ponosan kada radiš taj čučanj, jer to je jedan od glavnih i osnovnih pokreta koji će ti osigurati prosperitet tvojih nogu kroz čitavo vrijeme koje ti treba dok si živ. Hvala još jednom, nemoj se zaboraviti pretplatiti i podijeliti ovaj video sa bilo kim. Isto tako nemoj zaboraviti pogledati neke od ovih videa koji su u seriji biomehaničkih pokreta za tvoje bolje kretanje. Vidimo se nedjeljom u 7 na nekom općem videu, a preko tjedna ostani uz ove učinkovite pokrete.